Ideja o pokretanju postupka za proglašenje općine Široki Brijeg gradom javila se nakon stupanja na snagu Zakona o načelima lokalne samouprave i Federaciji Bosne i Hercegovine 2006. godine, a učvrstila stupanjem na snagu Zakona o lokalnoj samoupravi Županije Zapadno-Hercegovačke. Općinsko vijeće na 9. sjednici održanoj 31.7.2013. godine donosi odluku o pokretanju postupka proglašenja općine Široki Brijeg grada. Time je započeta pravna procedura, a dana 24.7.2014. godine Zastupnički dom parlamenta usvaja zakon o gradu Širokom Brijegu, koji je objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine 1.10.2014. godine, a stupa na snagu dan nakon objave, odnosno 2.10.2014. godine. Sukladno članku 9. ovog zakona, Odbor za statut, poslovnik i propise pripremio je prijedlog privremene statutarne odluke grada Širokog Brijega, koji će ovo općinsko vijeće zadnji put pod ovim nazivom i usvojiti. Ova statutarna odluka trenutno je najviši pravni akt u okviru prava i dužnosti grada, predstavlja pravnu osnovu za pretvorbu općinskih tijela i institucija u gradske. Ona definira pravni status grada Širokog Brijega i temelj je za pokretanje postupka donošenja statuta grada. Valja naglasiti da do tada vrijede članci 41. i 42. Svi važeći simboli, propisi i drugi pravni akti koja su donijela tijela institucije čiji je osnivač općina Široki Brijeg, prije stupanja na snagu ovog privremenog statuta ostaju na snazi i primjenjivat će se kao važeći simboli, propisi i drugi pravni akti grada, odnosno njihovih tijela i institucija. U prijelaznom razdoblju svi pravni akti kojima se bude javljao naziv općina umjesto naziva grada smatraju se pravno valjanim. Usvajanjem ove statutarne odluke postupno će se usklađivati svi drugi akti u gradskoj upravi, institucijama, javnim poduzećima i ustanovama. Ostaje nam obaveza učiniti sve kako bismo opravdali status i dostojanstvo grada Širokog Brijega. Hvala. Zatvaram raspravu i stavljam na glasovanje prijedlog privremene statutarne odluke grada Širokog Brijega. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je privremena statutarna odluka grada Širokog Brijega jednoglasno usvojena. Da opravdamo taj status koji u istinu će tražiti više odgovornosti i obveza prema ovom našem lijepom Širokom Brijegu koji zaslužuje taj status i mi moramo sad i učiniti sve ovaj dio je lakši to smo radili i to nije bilo problema jednoglasno a ići će i druga stvar mislim da smo tu postigli u radu i vijeća i načelnik za sumacije kad je pitan da je tu nema problema odluke su uglavnom jednoglasne i to nam daje garanciju da će Široki Brijeg uistinu postati i opravdati ovaj status grada. Šta znači? Za mene kao načelnika stvoriti uistinu te uvjete, odnosno istinu uglavne infrastrukture i određeni sadržaja još objekata koji treba raditi u tom redu komunalna infrastruktura koju možemo svi dati doprinos od građana do nakon 15 mjeseci pravne procedure od 7. mjeseca 2013. do današnjeg dana traje pravna procedura o proglašenju Širokog Brijega grada. Danas je završila ta pravna procedura, ali
mi mora opravljati taj status kao građanin Širokog Brijega i nastaviti na izgradnji infrastrukture i svega onoga što obilježava Široki Brijeg kao grad i svaki. Široki Brijeg je dobio status grada na osnovu toga što je administrativno, pa i možemo reći kulturno središte Županije Zapadno Hercegovačke, pa i gospodarstveno središte Županije Zapadno Hercegovačke, ali kažem, na tome trebamo raditi, izgrađivati i infrastrukturu i sve ostalo da bi opravdali status grada. Danas je držana prva sjednica gradskog vijeća. Današnja sjednica je bila, možemo reći, organizirana zbog proglašenja, donošenje privremene startane odluke kojom se proglasuje Široki Brijeg gradom, ali bio je i na dnevnom redu rebalans proračuna koji su bile značajne, koje su danas bile. Ostalo sve normalne točke koje su bile procedure i u planu rada vijeća. Što će se u vašem radu ocenjivati? Apsolutno ništa, to sad za sad, jer Široki Brijeg, odnosno općina, grad je nastavlja na gdje je stala općina, a gradsko vijeće, odnosno općinsko vijeće postaje gradsko vijeće, načelnik, gradonačelnik i tako dalje, neke administrativne promjene će se desiti sad za sad. Dolazi do formiranja sistema, formira se statut, odnosno u sljedećem periodu to je zadatak. Koliko će trajati to prijelazno razdoblje? Vrlo brzo, u najkraćem mogućem periodu to ćemo uraditi. Thank you.